Tako da, s te strane, razumijem tugu na Prisavlju, ali svejedno želim se ovdje obratiti svima Zagrepčanima i Zagrepčankama i zahvaliti se na velikom povjerenju koje je SDP dobio u gradu Zagrebu. Ono što mogu reći sa ponosom, da je SDP najjača stranka, i to daleko najjača stranka u gradu Zagrebu, jer prvi sljedeći koji slijede iza nas, a to je Hrvatska demokratska zajednica, imaju 8%-tnih poena podrške na ovim izborima manje nego što to ima SDP. Sa druge strane, zahvalio bih se Zagrepčanima i Zagrepčankama na tome što su izašli u ovako velikom broju na izbore. Znači, ponosan sam na to da je u gradu Zagrebu izlaznost viša nego što je to u drugim dijelovima Hrvatske, što pokazuje zainteresiranost građana grada Zagreba za promjene. Promjene i u Zagrebu i u Republici Hrvatskoj. Zašto govorim promjene u Zagrebu? Zbog toga što su stranke koje trenutno obnašaju vlast u gradskoj skupštini dobile manje nego što je SDP dobio sam. Znači, Hrvatska demokratska zajednica, stranka gradonačelnika Bandića, Reformisti i još neki koji su ovako manje stranke, dobili su manje nego što je SDP dobio sam u gradu Zagrebu, i to najavljuje da se moramo posebno posvetiti naredne dvije godine, jer građanima grada Zagreba, jer građani grada Zagreba očito žele promjenu na čelu grada Zagreba i nisu zadovoljni aktualnom vlašću. Ono što vam također mogu reći, da ovi zadaci pokazuju da smo mi već u ovom trenutku spremni pobijediti na izborima u gradu Zagrebu i preuzeti odgovornost za grad Zagreb. Ovim putem također želim pozvati i sve stranke lijevo-liberalnog centra da nam se priključe na tom putu. Cijenimo jako napore koalicije Možemo, pogotovo Nove ljevice i Zagreb je naš. Cijenimo jako i napore Amsterdamske koalicije, cijenimo jako napore i novih lica na zagrebačkoj političkoj sceni kao što je i gospođa Dalija Orešković. Uvjeren sam da možemo zajednički na sljedećim izborima donijeti novu perspektivu gradu Zagrebu.